Bože, u pomoćni priteci, gospodine, pohiti da mi pomogneš, slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova, amen. Imanje časti naslado i oholosti vijeka tog, što koristi vam mamiti hitrinama Jeronima. On hrleć tragom Kristovim sa zgražanjem vas prezire i dičnim bijegom dobitak porazuje vas do kraja. Duh njegov kuša čistije, s nebesa dane radosti, u svetoj špilji Betlehemskoj, u kojoj se je sakrio. Prem zatvoren u tijelu još, sam boravec sa svevišnjim, od silne nošen ljubavi, put neba žarak polijeće. Tu onom višnjom svjetlošću i duhom svetim napunjen, krivovjernički tjera mrak i sve to živjet uči svijet, crkveno sunce žarano, svi sina rajskih milosti, sveđa riječju, perom, primjerom, zaštiću i puk što molite. Trojedinom svevišnjem ne gude slava vječita, on srca nek umekša nam i ljubavlju ih raspali. Amen. Lijep si, najljepši od ljudskih sinova, pousnama ti se milina prosula. I srca mi naviru riječi divne, pjesmu svoju ja kralju pjevam. Jezik mi je ko pisaljka hitra pisara. Lijep si, najljepši od ljudskih sinova. Pousnamati ti se milina prosula. Stoga te Bog blagoslovio do vijeka. Pripaši mač uz bedra, junače. Ogarni se sjajem i veličanstvom. Zajaši i kreni za istinu, za blagost i pravdu. Desnica ti tvoja gađa čudesno. Strevice tvoje prodiru u srce kraljevih dušmana, narodi padaju pred tobom. Pristolje tvoje, Bože, u vijeke vikova, i pravedno žezlo, žezlo je tvoga kraljestva. Ti ljubiš pravednost, a mrziš bezakonje, stoga gospodin Bog tvoj tebe pomaza, uljem radosti, kao nikog od tvojih drugova. S mirnom alojem i kasijom mirišu ti haljine, iz dvorova bjelokosnih harfete vesele, Kraljevske ti kćeri idu u susret, ti je kraljica u zlatu ofirskom. Slava ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova, amen. Lijep si, najljepši od ljudskih sinova, pousnama ti se, milina prosula. Evo zaručnika, iziđite mu u susret. Slušaj kćeri, pogledaj, prisluhni zaboravi svoj narod i dom oca svog. Zaželi li kralj ljepotu tvoju, smirno se pokloni njemu, jer je on gospodar tvoj. Narod tirski dolazi s darovima, naklonost tvoju traže prvaci naroda. Sva lijepa koračak ći kraljeva, u haljinama zlatom vezenim. U haljini od veza šarena kralju je dovode, pratnja su joj djevice, druge njezine s veseljem ih vode i sklicanjem u kraljeve dvore ulaze. Umjesto otaca imat ćeš sinove, postavit ćeš ih knezovima na svoj zemlji. Iz koljena u koljeno će ime tvoje, hvalit će te narodi u vijeke vijekova. Slava ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. Evo zaručnika, iziđite mu susret. U ponini vremena Bog naomi da kriz bude glava svemu. Blagoslovljen Bog je Otac, Gospodina našega Isusa Krista, On koji nas blagoslovi svakim blagoslovom, duhovnim, u nebesima, u Kristu. Tako u njemu na sebi izabra, prije postanka svijeta, da budemo sveti i neporočni pred njim. U ljubavi nas predodredi za posinstvo, za sebe, po Isusu Kristu, prema dobrohotnosti svoje volje, na hvalu slave svoje milosti. Njome nas zamilova u ljubljenome, u kome njegovom krvlju imamo otkupljenje, otpuštenje pristupa po bogatstvu njegove milosti. Nju preobilno u nas uli, zajedno sa svom mudrošću i razumijevanjem, obznaniši nam o tajstvo svoje volje, po dobrohotnom naumu svojem, što ga prije u njemu zasnova, da se provede punina vremena, uglaviti u Kristu sve, na nebesima i na zemlji, slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaša na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. U punini vremena Bog naomi da kriz bude glava svemu. Kadko čitanje s poslanice Svetog Jakova, a mudrost od ozgor ponajprije čista je, zatim mirotvorna, milostiva, poučljiva, puna milosrđa i dobrih plodova, postojana, nehinjena. Plod se pak pravednosti u miru sije onima koji tvore mir. Se crkve usta mu otvara, se crkve usta mu otvara i gospodin ga ispunio duhom mudrosti i razuma, usta mu otvara, slava ocu i sinu i duhu svetomu, se crkve usta mu otvara. O naučitelju izvaredni, svjetlosti svete crkve, blaženi Jeronime, ljubitelju božanskog zakona, moli za nas, sina Božjega. Veliča duša moja gospodina, i klik će duh moj, u Bogu mome spasitelju, što pogleda na neznatno službenice svoje. će me, evo, svi naraštaj zvati blaženom, jer velika mi dijela učini svesilni, sve to je ime njegovo od koljena do koljena dobrota je njegova, nad onima što se njega boje, iska snagu mišice svoje, rasprši oholice umišene, silna zbaci s pristolja, a uzvisi neznatne, gladne naponi dobrima, a bogate otpusti prazne, prihvati Izrela, slugu svoga, kako obeća ocima našim, spomenuti se dobrote svoje, prema Abrahamu i potomstvu njegovu dovijeka. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaša na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. O naučitelju izvanredni svjetlosti Svete Crkve, blaženi Jeronime, ljubitelju božanskog zakona, moli za nas, Sina Božjega. Hvalom proslavimo Krista, koji je postao velikim svećenikom, da ljude kod Boga zagovara i ponizno ga zamolimo, Spasi, gospodine, narod svoj! Ti si crkvu svoju obdario svetim i vrijedim upraviteljima. Daj da se kršćani trajno raduju njihovom mudrom vodstvu. Spasi, gospodine, narod svoj! Kad su te sveti pastiri poput mojsija molili, otpustio si grijehe narodu. Po njihovu zagovoru neprestano posveću i čisti svoju crku. Spasi, gospodine, narod svoj! Svete si svoje pomazao posred braća i duha sin svoga dao ispuni duhom svetim sve upravitelje naroda, spasi gospodine narod svoj, ti si baština svetih pastira, ne daj da bez tebe ostane itko od onih koje si krvlju svojom odkupio, spasi gospodine narod svoj. Ti po pastirima crkve ovcama svojim daruje život vječni, da ih nitko ne istegne iz ruke tvoje, spasi pokojnike za koje si svoj život položio. Spasi gospodine narod svoj. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš i daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Pomolimo se. Bože, svetog prezbitera Jeronima, obdario si nježnom i živom ljubavlju prema svetom pismu. Daj svome narodu da se obilnije hrani tvojom riječju, te u njoj nađe život. Po gospodinu našem Isusu Kristu, sinu tvome, koji s tobom živi i kraljuje u jedinstvu duha svetoga, Bog pose vijeke vijekova. Amen. Blagoslovio nas sve mogući Bog, sačuvao nas od svakoga zla, priveo nas u život vječni. Amen. Blagosijemo gospodina. Bogu hvala.